Dobro nam došli poštovani gledatelji i slušatelji u posljednju ovu sezonsku emisiju Dobro je činiti dobro. Mi smo u Caritasovu duhovno-obrazovnom centru Emaus u Potocima u Mostaru gdje se ovoga vikenda održava ljetni kamp prijateljstva u organizaciji Caritasova Spesa. O tome ćemo govoriti u današnjoj emisiji, ali ćemo govoriti o jednoj lijepoj temi, o misionarskoj priči. Naša kolegica Anđela Barbarić razgovarala je sa sestrom Magdalenom Marić iz Pologa koja je misionarka već duži niz godina. Na kraju emisije kratak pregled i ostalih karitativnih vijesti. Pozivamo vas da ostanete u našem društvu. Ljetni kamp prijateljstva organizaciji Caritasova Spesa održava se ovoga vikenda u Potocima kod Mostara u Caritasovu centru Emausa. Naša gošća je Ana Artuković-Ljubić, voditeljica Spesa, kojoj želimo dobrodošlicu u emisiju. Dobro je činiti dobro. Hvala vam na pozivu. Ovoga vikenda održava se ljetni kamp prijateljstva. Molim vas malo više informacija o ovom lijepom i hvale vrijednom druženju. Evo, ove godine nam je ljetni kamp prijateljstva, 6. po redu čak. Zadovoljni smo što smo uspjeli nakon toliko godina evo i ove godine organizirati. Imamo oko 40 prijavljene djece, tu smo svi, volonterke su im pripremile jako zanimljiv i bogat sadržaj i vani, rekreativni dio i unutar Emausa taj kreativni dio, a imat ćemo i goste iznenađenja oba dana i jednu malu nagradnu igru, tako da vjerujem da će stvarno djeci biti baš zanimljivo. Uzrast je od 7 do 15 godina, čini mi se da je to ipak nešto malo starija ove godine ekipa, je li tako? Svake godine nam je bila starija ekipa, to jest uzrast od 7 do 15 godina, pa evo možda malo više da njih uključimo u taj dio programa. Što ih najviše zanima? Evo vidimo tu da igraju i odbojke, tu je i lopta, imaju društvenih igara. Što ih ipak najviše onako zaintrigira? Evo na početku, kad smo tek ovdje stigli, pitali smo ih šta im se najviše svidjelo u prethodnih godina, pošto je jako puno djece koja su već prije bili tu. Oni su rekli da im se najviše svidio upravo ovaj dio vani i to što su stekli prijatelje. I taj kreativni dio. E sad ja bih naglasak stavila baš na ovo stjecanje prijatelja, zato jest ljetni kamp prijateljstva. Nama je u biti cilj da se oni povežu, da se socijaliziraju, da niknu ovdje neka nova prijateljstva. Tako da oni za vrijeme kampa mogu u sebi pisati male porukice, to smo im ostavili kuverte na vratima. I to im uvijek bude nekako najzanimljiviji dio kad krenu u kući, onda ponesu sa sobom te poruke pa ih u autobusu čitaju. Dobro ste prošli, lopta je ipak završila iza vaših leđa, nije vas pogodila u glavu, a i to bi bilo zanimljivo za ovakav koncept emisije. Ana, recite mi, molim vas, jesu ovo djeca koja su inače polaznice Spesa ili ima neki koji nisu kroz godinu pohađali vaše redovite programe? Pa rekla bih pola-pola. Imamo i djece koja su u redovnim programima ovdje, imamo i nekih novih i onih koji su bili samo na ljetnim kampovima pa su i ove godine tu. Spomenuli ste već volontere, volonterke i volontere, oni su vam i ove godine velika ruka podrške, što je njihova uloga na ovom kampu? Naravno, bez volonterki ne bi bilo Spesa, ne bi bilo moguće organizirati kamp, ne bi bilo moguće ništa. Tako da evo, ovim putem stvarno zahvaljujem svim curama. One su baš jedan jako bogat i sadržajan program im pripremile, to je trajalo tjednima ranije, tako da je sve doslovno isplanirano bilo. Unaprijed. Planiram da ih sada i pogledamo i poslušamo. Može, naravno. Ovo je već 6. po redu. Kamp nije se održavao jedno vrijeme dok je bila korona, ali inače je kontinuirano od svoga početka se održava. Ja sam volonter tu pa sigurno 5 od 6 puta bila i uvijek je dobra atmosfera ovdje, jako veselo je, djeca su razigrana, nekako je sve jako lijepo i zdravo i družimo se i veliki i mali, što je onako što pruža i djeci nekakav osjećaj povezanosti s nama i probamo ih potaknuti na to da se međusobno povežu, da prihvaćaju druge, da razumiju više druge, da imaju i dio sa strukturiranom i nestrukturiranom igrom, da nešto novo nauče, ali prvenstveno ono da se dobro zabave i da ponesu jednu lijepu uspomenu za nekakav budući i odrasli život.
Nismo pitali voditeljicu Spesa Anu jesu li mobiteli zabranjeni ova dva dana, vidimo da ih nemaju u svojim rukama, što je danas sasvim neobično vidjeti mlade bez mobitela. Tako je, mobiteli su ovdje samo za slučaj nužde, a nužde obično ne bude, tako da se djeca igraju bez mobitela, bez ekrana, znači na suncu, na svježem zraku, uz neke vodene igre, uz osvježenje, biti ono pravo zdravo druženje gdje se možemo jedni s drugima povezati na onaj pravi način kako je to bilo prije ovoga tehnološkog doba. I evo vaše mišljenje vezano za ovu temu odsutnosti mobitela kao psihologa, koliko je to bitno i u svakodnevnici priuštiti našoj djeci, ali i nama nešto odraslima? Mi ipak živimo u tehnološkom dobu i ne možemo djeci do kraja zabraniti njihovo korištenje, jer jednostavno takvo je vrijeme i trebamo živjeti u skladu s njim. Ali naravno, kao i u svemu, pogotovo u odgoju, treba staviti granice i znati kada i koliko se nešto može koristiti na način na koji je zapravo njima koristan i na izgradnju, a ne u nekakvo uludo potrošeno vrijeme ili na nekakav negativan način. Ana, moram vas još pitati vezano za, ovo je zapravo kraj, jel tako, ove sezone u Spesu, kada su u planu i programu upisi za novu godinu? Upisi su nam u 9. mjesecu, bit će naravno svi podaci objavljeni na našoj Facebook stranici, bit će i plakat. Tako da sad nakon ljetnog kampa prvo ćemo se malo odmoriti, pa ćemo zatim već kreirati program za sljedeću školsku godinu. Tako da upisi su planirani u rujnu, a sa programom ćemo krenuti vjerojatno od 1.10. pa nadalje. Vjerujemo da će to biti informirano kroz ovu našu emisiju koja će također ići na ljetni odmor, a onda ćemo s jeseni najaviti vaše nove aktivnosti u Caritasovom centru Spes. Evo ga, lopta nam dolazi u kadar, pa da mi ipak bježimo, jel tako, da se ne bi izlagali riziku. Hvala vam što ste govorili za emisiju Dobro učinite dobro. Hvala vama što ste nam došli evo na ljetni kamp. Poštovani gledatelji, s nama je bila Ana Artuković-Ljubić, a mi ćemo u nastavku pogledati i poslušati i samu djecu zbog kojih smo došli ovdje u Emaus na teren, koji su i kakvi su njihovi dojmovi. Pa osjećam se uzbuđeno, jedva sam čekala da odem na Spes i sada sam stvorila neka nova prijateljstva i baš mi se sviđa. Je li to ovo prvi put? Ne, možda drugi. Meni ovo je baš lijepo, puno sam upoznala novih prijatelja, ovdje sam na kampu već 2 godine bila, prošle godine nije bilo kampa, ne znam zašto, ali jako mi je lijepo ovdje i samo što bih htjela da još jedan dan imamo, da imamo 3 dana. Ja sam Lana Ramljak i ovdje mi je jako fino, došla sam prvi put i vjerujem da ću doći još nekoliko puta. Jako mi je lijepo i želim da tu ostanem što duže. Upravo sam upoznala neke prijatelje, došla sam sa rodicama, tu sam sa društvom koji mi je jako lijepo, igramo se, zabavljamo se. I baš mi je krasno. Ovo je stvarno jedno lijepo iskustvo. Ja se nadam da će svoj djeci koja su se prijavila ostati u pamćenju. Pozivam svu djecu da se prijave iduće godine. Ja se sa svojim prijateljima ovdje zabavljam, lijepo nam je. I eto. Pa moj prijatelj Lovra je stvarno u pravu, ovo je jako lijepo iskustvo. Ovo će svima ostati u sjećanju i je lijep kamp i stječu se nova prijateljstva i to je stvarno lijepo. Dobro je činiti dobro! A u nastavku emisije mikrofon prepuštamo našoj kolegici Anđeli Barbarić i njezinoj gošći. Sa mnom u društvu je sestra Magdalena Marić koja godinama nesebično daje svoju ljubav onima u potrebi. O tome razgovaram sa sestrom Magdalenom. Prvo da se zahvalim što ste izdvojili vrijeme za televiziju Herceg Bosne. Hvala i vama što ste dali priliku progovoriti malo o našem radu na dalekim Salomonskim otocima. Evo na samom početku da čujemo odakle ljubav, kada se javila i kada ste prvi put otišli na misije. Pa mogla bih reći da se ljubav prema misijama javila kad sam ja još bila mlada, tako ću reći. Još sam bila djevojka, nisam otišla u samostan, sjećam se
da je tada dolazio naš misionar Don Marko Kutleša u moju župu Polog. Pa je tako pričao o misijama, tako da sam ja to doista doživjela kao nešto posebno gdje bih se ja, ne mogu reći trebala, ali svakako budućnosti vidjela i odazvala na neki način. Tad sam razmišljala kao djevojka volonterski, razgovarajući sa mojim bratom. A onda kasnije kao sestra, kad sam ušla u družbu sestara Milosrdnica, onda sam razmišljala također o misijama, međutim to je bilo malo, mogu reći možda nekakve više snovi nego stvarno, zato što u to vrijeme mi u biti nismo imali misije, kao što se zamišljalo, Afrika su samo misije. Naše su sestre bile u to vrijeme u Južnoj Americi, međutim ja osobno nisam to doživljavala kao misije. Pa evo kad se naša misijska postaja na Salomonskim otocima otvorila 2011. Tad sam intenzivno razmišljala o tome. Međutim, još uvijek sam bila nekako vezana, rekla bi, sponama, nekim čustvenim sponama sa mojom mamom, jer ona je znala reći kad bi jako puta se našala ići u misiju. Ne našala, ja sam biti mislila ozbiljna. A kako ću ja, ono, bez tebe kad ti odeš na kraj svijeta? Očito je nešto i ona predmijevala, ne znam. Ne sama svakako, znači, to me nekako kočilo da se odazovem čak i ranije. Ja sam otišla na Salomonske otoke prije 6 godina. To nije tako puno, međutim, naša misija je otvorena prije 13 godina. Prve 4 sestre su otišle ne poznavajući nikoga. Ja sam došla na pripremljeno tlo skupa sa drugom jednom sestrom mladom, tako da je nama definitivno bilo drugačije. I snaći se, dolazimo među naše sestre. Ono, prvo iskustvo svakako da je bilo, a ne znam, nekako sam se pripremila gledajući i slike i čitajući reportaže i čitajući članke naših sestara. Nekako kao da sam bila spremna, a onda nakon godinu dana vidim da uopće nisam bila spremna. Čovjek misli da jest, a u biti je to potpuno drugi svijet. Baš sam htjela pitati kako je bilo kada ste prvi put kročili na tlo? Prvo iskustvo nesnosne vrućine, to je toliki pritisak bio. U Dubaju kad smo izišli iz aviona sam pomislila, Bože dragi, kako će to izgledati na Salomonima ako je ovako ovdje. Tako je bilo uglavnom i kad smo došli u glavni grad Honijaru i dalje normalno. Trebalo je dobrih godinu dana da se tijelo adaptira, tako da je to bilo, a znate kako je to, tropske vrućine, vlaga je 100%, nisu tolike temperature visoke koliko je vlaga visoka. I onda stvara taj pritisak i osjećaj vrućine. Tako da, evo, to je bilo nekako, ja bih mogla reći, ako se može reći, neću reći nekako teško iskustvo, ali evo, vrijeme prilagodbe. Recite mi, kako izgleda jedan dan? Jedan dan na Sestara Milosrdnica je u biti drugačiji od Salomonaca koji tamo evo, žive cijeli njihov život. A mi sestre ustajemo ranije na molitvu, to je kojih 5 sati, 5 i 15, znači slijedi molitva, idu sveta misa, jako blizu mi crkve stanujemo, to je svega 2-3 minute. I evo iza toga su naše dnevne dužnosti, rad sa ljudima. I opet molitva je tako, u biti je rad i molitva su isprepleteni u jednome danu. A sad same aktivnosti koje mi obavljamo tamo, to su zdravstvena skrb i edukacijska, rekla bih, edukacijski, kako se to kaže, program. Recite mi, vidjela sam po slikama i videima, brojna djeca su oko vas, koliko oni godina imaju, evo što oni kažu kada vi dođete? Pa, moje prvo iskustvo je bilo baš zanimljivo, a evo isto se potvrdilo i sa sestrama koje su nam u biti prenijele svoja iskustva. Dječica su dolazila prema nama i ono provjeravali jesmo mi živa stvorenja ili nismo, pa uspoređivali njihovu boju kože sa našom. Ja se sjećam da su mene ovako po ruci dodirivali da vide, a njihova ruka je crna, moja je bijela. Tako da je to bilo onako simpatično. A onda i ta jedna doza, rekla bih, straha, jer ne znaju nas, ne poznaju. Oni još uvijek postoje i čak i odrasli ljudi koji misle da smo mi, a ne mogu reći nadnaravni, ali smo drugačiji definitivno od njih, zato što smo mi možda školovani, što dolazimo iz civiliziranog svijeta, što imamo veće mogućnosti, što, evo, puno toga je, rekla bih, u njihovom mentalnom sklopu kako razmišljaju i doživljavaju nas. Evo mi pokušavamo to razbijati na takav način što smo među njima i mi živimo na selu. Naša
Naša postaja je u selu na otoku Malaita u župi Buma i doista smo među svijetom, tako da nam nije taj stran bliski kontakt sa ljudima, onima zbilja koji su u potrebi, koji su doista siromašni, koji nemaju najosnovnije za, rekla bih, jedan normalan život, kako mi to smatramo ovdje. Odmah da se nadovežem, može li se kako pomoći evo, novčano iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, ali i susjednih zemalja? Hvala Bogu da se može, evo mi imamo lijepa iskustva i ovom prilikom se zahvaljujem najprije za one koji mole, evo preporučam našu misiju i sve one ljude s kojima radimo prvo u molitve, a onda naravno i bez ove materijalne pomoći mi ne bismo mogli puno pomoći tamo. Samo naše prisustvo jeste i nije dovoljno. Znači ta materijalna potpora je potrebna da bi mi mogli ostvariti one programe koje provodimo tamo. Imamo jedan centar u kojem se događaju dvomjesečni, tromjesečni programi za djevojke, samohrane majke ili one koje ne mogu pohađati školu iz razloga što nemaju novčana sredstva da plate školarinu. I evo, tako, na takav način pokušavamo i nekako pripomoći da mogu sebi u budućnosti opskrbiti za osnove za njihov život. Kada se vraćate? Evo, vraćam se iz Velike Gospe, točno 21.8. Možda ovdje samo da spomenem ovo što ste rekli kako pomoći. Mi imamo par, rekla bih, u pripremi projekata. Jedan projekat je već zaživio od veljače. Pomažemo našoj osnovnoj i srednjoj školi s time da im dostavljamo kruh samo jedan put tjedno. Nažalost, sad za sad, nadamo se budućnosti da će to biti i češće. Da djeca koja, neću reći putuju, nego pješače, samo u jednom pravcu, od sata do sat i po neki i više, znači oni su dolaze i gladni i u školi su gladni, vraćaju se gladni. Onda možete misliti kako to izgleda. Bez pitke vode također trebaju spremnici za vodu. To su neki od projekata. Zatim bolesti, malarija. Malarija je jako prostranjena i tuberkuloza. Tako, nedostatak lijekova je također veliki problem. Mi imamo jedan plakat vezan uz ovu kruh Svetoga Vinka, uz ovu našu akciju osnovnu i srednju školu. Pa evo, ko bude voljan uplatiti 1 euro za jedan krušić za dijete na Salomonskim otocima, konkretno u osnovnoj školi i srednjoj školi u Bumi. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i želim svu sreću vama, ali i ovim divnim ljudima s kojima radite. Hvala također i vama. Evo, uključite nas u molitve svakako, nemojte nas zaboraviti. Evo, mi se sjećamo vas u našim molitvama i svih naših dobročinitelja i onih koji doista mole i podupiru nas. Hvala vam lijepa. Poštovani gledatelji i slušatelji, čuli ste sestru Magdalenu Marić. Poslušajte i pogledajte pregled i ostalih karitativnih vijesti. U životu sve ćeš imati, samo se nemoj prestati igrat, pjevali su budući školarci u subotu, 22. lipnja u Dječjem vrtiću Sveta obitelj, kad je organizirana svečana završna priredba. Djeca iz predškolske skupine u godini pred polazak u školu Mačići obilježila su kraj vrtičkih dana i početak novih školskih izazova i avantura, a na ovoj svečanosti podržali su ih roditelji, bake i djedovi, braća i sestre te prijatelji i drugi gosti. Svečanoj priredbi nazočila je i sestra Kata Ostojić, ravnateljica Caritasovih odgojno-obrazovnih ustanova Vrh Bosanske nadbiskupije, koju su djeca na kreativan i lijep način pozdravila na samom početku priredbe. Prije nego što je dodijelila zaslužene diplome, s nekoliko riječi obratila se i direktorica vrtića Sveta obitelj Maja Grubešić, koja se zahvalila roditeljima na dugogodišnjem povjerenju i odgojateljicama Ani Vučić i Anđeli Puljić na predanom i vrijednom odgojno-obrazovnom radu koji je Mačiće oblikovao u uspješne, samostalne i radoznale školarce. U okviru Your Job programa, čiji je cilj doprinijeti integraciji mladih na tržište rada u jugoistočnoj Europi i poboljšati zapošljivost mladih, posebice onih u osjetljivom položaju, otpočet je proces uspostavljanja dijaloga o politikama kako bi se uskladile potrebe i resursi između organizacija civilnog društva, kompanija i institucija, te promovirale najbolje prakse i informacije o zakonodavnom okviru za zapošljavanje mladih u Federaciji BiH i Republici Srpskoj. Važan segment predstavlja rad na zagovaranju poboljšanja položaja mladih u procesima koji se odnose na zapošljavanje.
U tu svrhu organiziran je okrugli stol u Banja Luci s ciljem prikupljanja preporuka za izradu zakonodavnog okvira i javnih politika za unapređenje položaja mladih na tržištu rada. Aktivne politike u Bosni i Hercegovini za zapošljavanje mladih i drugih ranjivih skupina s posebnim naglaskom na rezultate radne skupine za područje Republike Srpske predstavio je Ilija Trninić, vanjski suradnik projekta Your Job iz oblasti zagovaranja, koji je naglasio primjetnu volju i opredjeljenost sudionika da se uspostavi sinergija zajedničkog djelovanja kroz multisektorski pristup u spomenutim fokusiranim prioritetima i tako izbjegao širok obuhvat rada na različitim poljima. Trninić je izdvojio najvažnije prioritete i preporuke koje su se iskristalizirale u prethodnom razdoblju, a odnose se na unapređenje financijske potpore mladima za pokretanje vlastitih tvrtki kroz omogućavanje dodatnih sredstava i bolju promociju takvih projekata, te reguliranje freelance rada, odnosno rada slobodnih stručnjaka. I ovim smo, poštovani gledatelji i slušatelji, došli do kraja ovo sezonske emisije Dobro je činiti dobro. Idemo, pa možemo reći, na zasluženi odmor i mi se vidimo i čujemo ponovno za 2 mjeseca i nešto malo više. Do tada nam ostanite dobro i činite dobro, jer dobro je činiti dobro. Lijep vam pozdrav. Želim vam ova emisija ugodan ljetni odmor.